Psi koji će poginuti za vas posjeduju prirodni instinkt za zaštitu voljenih i upravo zato su jedni od najcjenjenijih pasmina pasa na svijetu. Koji su to psi? Prije nego krenemo s uistom, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja te da pozoviš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. A sada, top 10 pasmina pasa koje će poginuti za vas. Na 10. mjestu pasmine pasa koje će poginuti za vas nalazi se Pirenejski planinski pas. Pirenejski planinski pas je poznat kao veliki i snažni čuvar ljudi, stoke i malih životinjica. Iako su nježni i dobri kućni ljubimci, neka vas to ne zavara jer su izuzetno predani cilju, a to je zaštita. Na 9. mjestu pasmina pasa koje će poginuti za vas nalazi se veliki šnaucer. Veliki šnauceri su jaki i ponosni radni psi koji su prije svega odani i izuzetno dobri obiteljski čuvari. Hoće li ovi psi poginuti za vlasnika? Izuzetno su predani zadatku zaštite te se u novije vrijeme koriste čak i kao policijski psi. Na 8. mjestu pasmina pasa koja će poginuti za vas nalazi se Cane Corso pas. Cane Corso je izvrsni i predani čuvar kuće i obitelji tradicionalno u Italiji, a danas sve više i u cijelome svijetu. Naime, od davnina, zapravo u vrijeme Rimskog carstva su se koristili kao psi čuvari i to im je u genima. Dakle, uopće im ne treba obuka da postanu pravi psi za zaštitu. Na 7. mjestu nalazi se belgijski malinoa. Belgijski malinoa psi u novije vrijeme su poznati kao policijski psi i imaju široki spektar policijskih poslova koje obavljaju. Između svih ostalih poslova koriste se i kao psi čuvari. Oni su izuzetno koncentrirani, izdržljivi, brzi i potpuno predani zadatku te su spremni poginuti za vašu sigurnost. Odlični psi čuvari, zar ne? Na 6. mjestu pasmine pasa koje su spremne poginuti za vas nalazi se američki staffordski terijer. Američki staffordski terijeri su lijepi i snažni psi, ali prije svega izuzetno hrabri i odani kućni ljubimci koji vole sve članove svoje obitelji. Svoju ljubav prema ljudima pokazat će i tako da daju svoj život za zaštitu voljenih ljudi i upravo tu činjenicu neki su iskoristili kako bi pretvorili ove odane kućne ljubimce u borbene pse. Dakle, koristili su se u borbama pasa i na lošem su glasu, ali sasvim nezasluženo. Na 5. mjestu pasmina pasa koja će poginuti za vas nalazi se njemački bokser. Njemački bokseri su poznati kao neagresivni, zaigrani i privrženi kućni ljubimci. Ipak ako percipiraju opasnost, tada instinktivno reagiraju u zaštitu svojih voljenih. Naravno, neustrašivo su spremni poginuti i zato se nalaze visoko na ovoj ljestvici. Na 4. mjestu pasmina pasa koje su spremne poginuti za vas nalazi se Akita. Ako ste pogledali moje prijašnje video zapise, zasigurno ste vidjeli kako je Akita pas simbol vjernosti u svjetskoj kulturi, a to može zahvaliti i nevjerojatno vjernom psu Hachiko po kojem je snimljen i istoimeni film. Ipak, ovdje se ne nalaze samo zbog vjernosti. Akita je pasmina pasa koja je zaštitnički nastrojena u obrani najmilijih, te bez razmišljanja i upozorenja napadaju i daju život za voljene. A sada slijede top 3 pasmine pasa koje će poginuti za vas. Spremni? Na 3. mjestu pasmine pasa koje će poginuti za vas nalazi se Rottweiler. Poznato je kako su Rottweileri izuzetno snažni i odani psi, ali također oni su prije svega nevjerojatno pametni i zaštitnički nastrojeni čovjekovi prijatelji. Morate znati da ako posjedujete Rottweilera, posjedujete snažnog i vjernog prijatelja za cijeli život koji će vas štititi svojim životom. Na 2. mjestu liste pasmina pasa koji su spremni poginuti za vas nalazi se njemački ovčar. Svim ljubiteljima pasa je poznato da su karakteristike njemačkih ovčara nevjerojatna poslušnost, inteligencija, radišnost, odanost i hrabrost. Radi se o psima koji su uvijek na oprezu i naravno uvijek su spremni predvidjeti opasnost i poginuti za vas. Upravo sve ove karakteristike svrstavaju ih na visoko 2. mjesto ljestvice. I na 1. mjestu pasmina pasa koje su uvijek spremne poginuti za vas nalazi se Doberman. Dobermani su u cijelome svijetu poznati kao vjerni i predani psi, a to naravno i jesu jer su striktno uzgajani u svrhu osobne zaštite. Naime, posjeduju idealne osobine poput suzdržanosti, odanosti, inteligencije i neustrašivosti kada je u pitanju obrana vlasnika. Dakle, oni su izuzetno pametni i predvidjet će svaku prijetnju, brzi su te će stići djelovati i naravno neustrašivo će u svakom trenutku ako je potrebno definitivno poginuti za vas. Svažite li se da zaslužuju 1. mjesto ljestvice? I na kraju, ako želite jednog od najcjenjenijeg i najvoljenijeg psa na svijetu koji je spreman poginuti za vas, tada su ove pasmine definitivno dobar izbor za vas. Ako znaš da još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa.
I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozvam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pas na svijetu, još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!